Klijentelizam, korupcija i negativna selekcija. Pojmovi su ovo kojima je saborska zastupnica i međunarodna tajnica Liberalne stranke Centar otvorila konferenciju za medije iskazujući nezadovoljstvo izborom Ivana Turudića za šefa DORH-a. Stranačka knjižica koja je jedino mjerilo za sve u ovoj državi, za napredovanje, neodgovorno upravljanje javnim resursima, sve su to razlozi zbog kojih mladi napuštaju Hrvatsku i traže svoje mjesto pod suncem bilo gdje, samo ne u Hrvatskoj. U takvom okruženju Andrej Plenković se dobrano potrudio da osigura da na čelu državnog odvjetništva dođe njegov čovjek ili njihov dečko. Ovakva je odluka donesena, smatra Puljak, da bi se vladajući osigurali da ne iscure nove afere HDZ-a koje inkriminiraju premijera Andreja Plenkovića ili pak da se ne pojave nove SMS poruke s inicijalima AP. Dakle, čovjek koji je svoju karijeru počeo time rečenicom da stranka ne može biti taoc jednog čovjeka, učinio je od cijele Hrvatske da bude njegov taoc. Da je potez izbora Ivana Turudića na ovu funkciju samo još jedan čavao u lijesu Hrvatske kao pravne države, ističe i buduća kandidatkinja za gradonačelnicu Dubrovnika, odvjetnica Viktorija Knežević. Oni su izabrali čovjeka koji je, možda bi najbolje bilo za njega reći, bio Joker zove svim viđenim kriminalcima u ovoj zemlji. Sad kada je izabran za glavnog državnog odvjetnika, on je taj koji ima najveću moć. Njega moraju slušati svi niže rangirani državni odvjetnici i on sad ima potpuno zakoniti uvid u baš svaki spis, tako da baš svakome kriminalcu koji uspije do njega doći može odjeti što se tamo događa. A činjenica jest, dodaje, da se upravo klijentelizam i korupcija preslikavaju na lokalnu dubrovačku razinu. Ja bih rekla da je ovdje ta sprega između kriminala i politike još i jača, zato što Majata Franković ima svoj zavičajni klub u policiji u državnom odvjetništvu koji mu očigledno dobro pouzdano i postojano štiti leđa. Mi smo prošle godine svjedočili orgiji dokaza u slučaju kupovine dionica za različitu cijenu, a do današnjega dana niko se nije nakašljao u nadležnim institucijama oko toga. Doslovno sve što HDZ radi u Dubrovniku je praćeno nekim oblikom afere. Ima nade, evo pogledajte kako stranka Centar upravlja i na taj način upravljanja želimo preslikati u druge gradove i u Dubrovnik, u budućnosti u Rijeku, u Zadar i u druge gradove po Hrvatskoj, a onda i na razinu Hrvatske. Relativno ste novi na ovom području, vjerujete li da imate šanse? Svakako da imamo šanse, imamo najbolju moguću kandidatkinju i zaista jedinu koja može i srušiti HDZ u Dubrovniku. Stoga se u ovom trenutku, ističe Knežević, Hrvatska nalazi na prekretnici u kojoj će građani birati hoće li svoj glas dati korupciji i klijentelizmu ili će otvoriti oči i izboriti se za pravnu državu. Stoga pozivam građane na prosvjed koji će se održati u ovu subotu na Markovom trgu u 11 sati kako bi se zajedničkim snagama izborili za bolje društvo. HDZ nikad nije preuzeo odgovornost za Hrvatsku državu. Zašto? Zato što njemu interesi hrvatskih građana nikad nisu prioritet. HDZ-u je glavni prioritet interes stranke, rođaka, kumova, prijatelja itd. A mi se moramo izboriti. Mi njima moramo oteti našu državu i vratiti je nazad građanima. Prosvjed će se, naime, održati u subotu 17. veljače u 11 sati na Markovom trgu u Zagrebu, a iz centra poručuju kako će osigurati prijevoz za sve koji žele sudjelovati, pozivajući građane da im se jave preko društvenih mreža, maila ili bilo kojih drugih komunikacijskih kanala.